Dobar dan, ja sam Suzana iz Udruge invalida rada Zagreba i danas ću vam objasniti što je to mobilni tim. Mobilni tim je projekt osmišljen kao prihvatljiv model pomoći osobama s invaliditetom. Projekt Mobilni tim Udruga invalida rada Zagreba je pokrenula 2005. godine, a od 2007. do 2018. isti sufinancira tadašnji Gradski ured za zdravstvo, rad, socijalnu zaštitu i branitelje, današnji Gradski ured za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom. Udruga invalida rada Zagreba kroz rad mobilnog tima pomaže svojim članovima s ograničenom pokretljivošću, bilo da je riječ o djelomičnoj ili potpunoj ograničenosti. Ti su članovi nerijetko ugroženi socijalno, materijalno i zdravstveno. Mobilni tim čine magistar prava, viša medicinska sestra, profesor kineziologije, diplomirani trener specijalista sportske rekreacije, magistar kineziologije, profesor fizičke kulture i volonteri. Svaki u svojoj domeni, članovi mobilnog tima pružaju odgovarajući pomoć članovima UIR Zagreba, te im na taj način nastoje olakšati svakodnevne nedaće i probleme s kojima se suočavaju. Aktivnosti tima provode se kroz pružanje pravne, socijalne i preventivno-medicinske pomoći, zatim kroz informiranje o aktualnostima vezanim uz rad UIR Zagreba ili problematiku osoba s invaliditetom, kroz osmišljavanje adekvatnih vježbi te nabavu potrebnih lijekova, kućnih potrepština i sl. Kao i pružanje svakog drugog oblika pomoći ili podrške koja se članu u konkretnom slučaju može pružiti. Primarna pravna pomoć. Članovima UIR Zagreba kojima je potrebna pravna pomoć, a nisu u mogućnosti doći u UIR Zagreba, magistar prava na temelju prethodnog dogovora dolazi u dom te pruža besplatnu primarnu pravnu pomoć u vidu pravnih savjeta, prvenstveno iz područja mirovinskog i invalidskog osiguranja, zdravstvene zaštite i socijalne skrbi, no po potrebi i iz drugih područja. Kontrola šećera i masnoće u krvi. Kontrola obuhvaća testiranje glukoze, kolesterola i triglicerida u krvi, te mjerenje krvnog tlaka. Nakon dogovora sa našom medicinskom sestrom, članovima koji nisu u mogućnosti doći u UIR Zagreba, obavljaju se pregledi u sigurnosti njihova doma. Nabava lijekova i kućnih potrepština. Svim članovima UIR Zagreba, koji ne mogu sami otići po potrebne lijekove i kućne potrepštine, naši volonteri na temelju prethodnog dogovora s članom UIR Zagreba dostavljaju potrebne namirnice te lijekove. Uplata članarina. Svim članovima koji nisu u mogućnosti doći u prostorije UIR Zagreba, naš mobilni tim pruža mogućnost dolaska u njihov dom te pružanje informacija o njihovim pravima i o aktualnostima UIR Zagreba, kao i mogućnost obnove članarine u njihovom dnevnom boravku. Ako znate člana UIR Zagreba koji je u potrebi za nekim od navedenih načina pomoći, slobodno nas kontaktirajte, kako bismo pomogli što većem broju članova UIR Zagreba. Možete nas posjetiti na adresi Nova cesta 86 ili nas kontaktirajte telefonom brojevima 01 4829 392 ili 4829 119 ili na našoj adresi www.uir-zagreb.hr. Lijep pozdrav i doviđenja!